vam na kraju moram reći je da je to profil kadrova koji Puljku Ivoševiću sasvim odgovara. Ja ne mislim biti primati plaću da bi pokorno sjedila te gledala kako HDZ-ova hobotnica i dalje uništava i mešetari ovim gradom. Bilo mi je važno nakon svega obraniti se od HDZ-ovog službeničkog suda, što sam i uspjela. Ponosna sam jer su me, evo kažem, zabranili da kažem ko koristi gradsku imovinu, neka su. To njima i gospodinu Puljku na čast. Ja sa takvim ljudima ne mislim više primati plaću, mogla bi ja još ovo oduživati jer pravomoćnost će se još dugo čekati. Ne mislim ne raditi, gledati sa strane, to neka rade oni, za štetu koju radi gospodin Puljak ne moraju plaćati građani, ja plaću više neću primati, danas dajem otkaz, možete ići sa mnom da svoj otkaz uručbiram. S ljudima koji hrane HDZ-ovu hobotnicu u Splitu ne želim imati više nikakve veze. To su ljudi koji su iznevjerili sve svoje birače i ono što su govorili i koji će, imali su 3 godine, ja sam imala 7 mjeseci, očekivali su od mene čuda. I jesam, napravila sam malo čudo. Oni nisu napravili ništa. Samo su još zacementirali to HDZ-ovo postupanje. Neka tako i dalje nastave, građani su tu da odluče da li će oni dalje tu biti ili neće. Pokazali su to dakako i na ovim zadnjim izborima. Možete ići evo sa mnom da uručbiram otkaz ukoliko želite, međutim ovdje ne prestaje moja bitka, ja ću i dalje progovarati o nezakonitostima, najviše o financijskoj šteti koja uništava ovaj grad i ove građane i koja se nastavlja događati ne samo u Splitu nego također i u cijeloj Hrvatskoj, onako kako sam radila i od kad sam prvi put izašla u javnost u Državnim nekretninama gdje sam progovarala o zlouporabi gradske imovine i o tome kako se pojedinci koriste kao svojim novčanikom. Dakle, nesporno je da je ovo sve nastalo kad sam ja takla u novčanik pojedinaca. Kad sam takla u njihove financijske interese, a gospodin Puljak i gospodin Ivošević su se također njima poslužili i također ih prate. Dakle, oni su jedni obični slabići, političke kukavice koji ne znaju drugčije. Što nam govori? Pa hvale se da nešto rade. Šta rade? Pa prijatelj gospodina Ivoševića, gospodin Cvitan, evo dobila sam pravo na pristup informacijama. Gospodin otkad je tamo nije platio u poslovnom prostoru niti centa i odgovaraju mu da mu neće raskinuti ugovor. Šta nam to pokazuje? To nam pokazuje ako šalješ poruke na WhatsApp gospodinu Ivoševiću, ako si dobar s njim, neće ti se ništa dogoditi. Tako da nastavili su istim putem, ali i dalje ću svakako progovarati o tome što se događa i nikome neće uštkati. Ne možete samo reći koji je to gospodin Cvitan, koji je to poslovni prostor, jel? To je poslovni prostor Ruđera Boškovića, gospodin Goran Cvitan, koji tamo drži i zarađuje jedna plaća članarinu za teretanu. A gradu nije platio niti centa, još pogotovo od kad je gospodin Ivošević to bilo donačeno. Namjeravate li možda tužiti grad ili gradonačelnika? Prema kamerama. Pa ja sam sve što sam saznala o obavljanju svoje dužnosti, ja sam dakle ispunila svoju građansku dužnost i to prijavila, a kasnije evo na institucijama da oni utvrde da li je to tako ili ne, ja sam svoju građansku dužnost izvršila. Odlazite i bez otpremnine, ali tako i bez plaće? Meni njihovi novci ne trebaju, dakle rekla sam da s ljudima koji podržavaju novi način i hrane HDZ-u hobotnicu ne želim imati nikakve veze. Ne želim primati plaću, a ne raditi, mogla bi to, jer ovo će se još vjerojatno do u nedogled voditi dok ne bude pravomoćan postupak. Ne želim to. Nisam zato došla, došla sam ovdje, dakle, ukinuli su moje radno mjesto i sami vidite. Ja sam na tom radnom mjestu imala zakonske mogućnosti da neke stvari mijenjam, da neke stvari, dakle, da spriječim financijsku štetu. Dakle, ne mislim biti nečija i dalje PR lutkica, niti sam to ikada bila i zato dajem otkaz i evo sad ću kod učbiti. Imate li možda već planove za neki drugi posao? Gdje bi to bilo? Pa gledajte, ja sam započela svoju karijeru u privatnom sektoru. Ovdje sam došla iz privatnog sektora jer su me gospodin Puljak i gospodin Ivošević uvjeravali da će oni napraviti red, da oni žele red. Dakle, pokazalo se već doslovno prvi mjesec da to nije nikakav red, da oni samo žele ušutkati ljude, evo kako i mene, tako i gospodina Jadrića i sve ostale koji su hrabro istupili i pričaju o njihovim pritiscima. Tako da i to je jedna od opcija, moram vidjeti što će se dogoditi još s presudom u Državnim nekretninama, jer kao što znate tamo sam isto prvostupansku presudu dobila u svoju korist. Međutim, drugostupanska presuda, odnosno odlučivanje o drugostupanskoj odluci je došlo
U trenutku kad je gospodin Turudić imenovan glavnim državnim odvjetnikom je njegovoj prijateljici došlo iz poruka koje je izmjenjivao s gospođom Rimac, tako da evo naglo je nakon godinu dana došlo kod nje koja je naglo imenovana na taj županijski sud u Šibenik, tako da evo vidjet ćemo šta će i od toga biti. Ok, hvala.